Uvažena predsjednice, uvaženi kolege, poštovani ministre, ja bih ovdje iskoristio priliku da malo postavimo pitanje o jedinstvenom provođenju ovrha u cijeloj Europskoj uniji. Dakle, postoje države koje imaju drugačije regulirane ovršne postupke od nekih drugih država. U Republici Hrvatskoj, primjerice, mi imamo 800.000 ovršnih postupaka svake godine i to samo na temelju vjerodostojnih isprava. Većina tih ovrha, dakle, provodi se zbog neplaćenih računa za struju, vodu ili usluga telekom. U 10 godina, znači, bilo je preko 8 miliona ovršnih postupaka. Republika Hrvatska danas ima 3,8 miliona stanovnika. Znači, svaki stanovnik Republike Hrvatske je dobio više od dvije ovrhe. Imali smo iznimno veliki problem, jer su troškovi ovrhe u Republici Hrvatskoj, znači imate račun koji, na primjer, iznosi 3 ili 5 ili 10 eura, vama je trošak ovrhe dosizao 300 eura. Prosječna mirovina u Hrvatskoj vam je 300 eura. Vrlo često se događalo da se građani ostajali bez vlastitih i jedinih nekretnina zbog početnog duga koji je iznosio 10 eura. Mi smo se sada izmjenama zakona nešto pomakli prema napred, dakle nešto smo smanjili iznose troškova ovrhe, podigli smo na 3000 eura da se ne može ovršavati nekretnina itd. Međutim, s druge strane, imamo primjerice slovenski ovršni zakon koji omogućava sudovima da elektronskim putem iznimno jeftino mogu provoditi ovrhe. Što to znači? Znači, u državama koje su gospodarski nerazvijene, poput trenutno Hrvatske, ovršni postupci mogu biti omča oko vrata ogromnom broju građana. Vi ako imate 800.000 ovrha, 300.000 blokiranih. Znači, vama je zahvaćeno milion stanovnika države od 3,8 miliona. Moramo naći zajednički jezik da donesemo propise i preporuke kojima ćemo iznimno olakšati položaj ovršenika, a da naravno istovremeno štitimo maksimalno i vjerovnika. Kao što imamo uredbu, dakle, o sporovima male vrijednosti, koja je omogućila iznimno brze postupke, dakle, prekograničnih utuženja i naplate, tako mislim da moramo imati istu stvar i za ovršne postupke, da oni jednostavno moraju biti brzi i jeftini. Vi ako imate, dakle, početni dug 10 eura, 300 eura vam dođe, dakle, trošak početnog ovršnog postupka, nakon toga se krene u ovrhu na vašu nekretninu, taj postupak traje primjerice 5 ili 6 godina, vi ste dužni već više od 10.000 eura koje ne možete sa određenim nižim primanjima u Republici Hrvatskoj platiti. Ogroman je broj ovršnih postupaka nekretnina trenutno u Italiji. Dakle, moramo obratiti pažnju na te ovršne postupke, o tome početi raspravljati na europskoj razini, pa bih vas ja molio da započnete određene konkretne predmete baš vezane uz ovršne postupke. Hvala. Prvo, vezano za pitanje ovrha, zapravo vi ste puno isticali probleme ovrha koje imamo u našem zakonodavstvu u Hrvatskoj. Sada ste to digli na jednu višu razinu cijele Europske unije i slažem se s vama da je to pitanje iznimno kompleksno. Unutar našeg zakonodavstva u Hrvatskoj smo, ja mislim, postigli određene napretke koje ste i sami istakli. Mislim da je teško postići neka unificirana rješenja, jer ipak Uniju čini 28 ili 27 sada država članica, da bi sustavi mogli biti jednaki. Ali u ovom našem programu predsjedanja smo rekli zapravo da se unutar našeg programa želimo boriti za ljude, želimo se boriti za sve građane Europske unije u svim zemljama i stoga ćemo razmotriti mogućnosti vezano za ova pitanja da vidimo u okviru nadležnosti koje po dokumentima imamo i koje unutar zakonodavstva imamo.
Neki sustavi su bolji, ali se s vama potpuno slažem da sustav ovrhe mora biti harmoniziran između interesa i vjerovnika i dužnika. Mi smo sada izašli unutar Hrvatske, to vi dobro znate, sa jednim sličnim prijedlogom na tragu vaših postavki. To je gdje pokušavamo graditi sustav koji je upravo izbalansiran, ali je jeftiniji, socijalno osjetljiviji u odnosu na ono što imamo danas. Tako da ćemo Hrvatsko predsjedništvo i nadalje ustrajavati zapravo u svim područjima kojima se bavi, da u svim područjima sustav bude na dobrobit svih građana Europske unije.